Prije svega drago mi je da se ova sjednica održava u Međimurju nakon 14 godina. Zadnja je bila eto prije dosta vremena. Došli smo u Čakovec, grad Zrinskih, jedne od najmoćnijih, najutjecajnijih hrvatskih velikaških obitelji srednjega vijeka. Pet generacija Zrinskih je vladalo Međimurjem i oni su sigurno obilježili i u povijesnom i u razvojnom i u gospodarskom smislu cijelo Međimurje. Drago mi je da i vi danas pažljivo čuvate, njegujete i baštinite njihovo nasljeđe i posebno mi je drago da se obnavlja simbol grada Stari grad Čakovec. Dvorac Stari grad je jedan od najvrijednijih spomenika bogate prošlosti Međimurja, koji će po realizaciji projekta fortifikacije postati i dijelom muzeja nematerijalne baštine. A u kontekstu kulture želim spomenuti da je Međimurska popevka prepoznatljiv tradicijski napjev ovoga kraja, upravo u mandatu naše vlade upisana na popis nematerijalne baštine čovječanstva UNESCO, što je također jedan sjajan uspjeh. I to je rezultat dobre suradnje i Ministarstva kulture i Hrvatskog povjerenstva za UNESCO, grada Čakovca, stručnjaka svih lokalnih razina, znanstvenih i stručnih institucija koje su se uključile u ovaj važan projekt. Međimurje je jedna od razvijenih hrvatskih regija. Bili ste 2018. u top 10 regija po Financial Timesu kada je riječ o privlačenju stranih ulaganja. Također, nije slučajno da upravo vi u 2019. Želite stvoriti što bolju, što povoljniju poduzetničku klimu, pojačati učinkovitost uprave na lokalnoj razini i dodatno iskoristiti blagodati hrvatskog članstva u Europskoj uniji. I činjenica da se mi danas nalazimo u ovom prostoru kojeg ste nazvali centrom znanja, a da je prije to bila vojarna Hrvatske vojske, dakle imamo dobar primjer kako su u funkciju stavljene nekretnine koje je Ministarstvo obrane ustupilo u ovom konkretnom slučaju, dakle razini županije, razini grada, pa je u njemu i Međimursko veleučilište i tehnološko-inovacijski centar, razvojni edukacijski centar za metalsku industriju, regionalna razvojna agencija, Redea te brojni predstavnici maloga gospodarstva koji obilježava duh poduzetnički ovoga kraja. Dobro je da ste prepoznali i važnost kvalitetnih uvjeta za zdravstvenu skrb kao onih faktora koji sigurno pridonose nadprosječnoj konkurentnosti i kvaliteti poslovnog okruženja. Činjenica da su u Međimurju prisutne brojne poduzetničke zone, da postoji vrlo jasna i učinkovita suradnja između obrazovnog sustava i gospodarstva, te magične formule za uspjeh svih naših strukturnih reformi, a to je da reformom obrazovnog sustava stvaramo obrazovne, kvalitetne, fleksibilne, ali dobro misleće mlade ljude koji će se znati prilagoditi ogromnim promjenama na tržištu rada koje nam donosi četvrta industrijska revolucija i samo oni koji su brzi u prilagodbi će biti i nacionalno i europski i globalno konkurentni. Također, drago mi je da smo evo na primjeru Preloga vidjeli da u jednom gradu od malo više od 7.500 ljudi ima 244 tvrtke. Dakle, to pokazuje kakva je vrsta poduzetnog duha ovdje, a još i OPG-ovi i obrtnici pokazuju da ste angažirani. Naravno, Prelog je samo primjer za cijelo Međimurje, a drago mi je da smo i u Murskom Središću vidjeli kako je tamo i dio UNESCO-voga rezervata biosfere Mura, Drava, Dunav, kraj koji uz važnu hrvatsku rijeku zaista ima i turistički, i gastronomski, i enološki potencijal. Ono što je bitno je da je ovaj kraj važan i pogledu prometne infrastrukture. Čakovec imao željeznicu još sredinom 19. stoljeća. Vidjeli smo iskustva na sjeveru koja se odnose i na naftovod koji ste imali, rudarsku industriju koja je zamrla prije otprilike pola stoljeća, no ostala je tradicija. I zaista se veselim da će ova današnja sjednica vlade
sa brojnim projektima biti referentna za daljnji razvoj Međimurja, za daljnji razvoj Međimurske županije. Izdvojit ću samo 5 projekata koje mi se čine u ovom trenutku posebno važni. To je da se ukupno u izgradnju i rekonstrukciju cestovne prometne infrastrukture ulaže oko 450 milijuna kuna. Vidjet ćete po točkama vlade koliko su one bitne za svaki dio Međimurja. Da se rješava izgradnja nove dnevne bolnice i kirurgije ukupno 53 milijuna kuna, a bolnicu smo i posjetili malo prije. Stari grad Zrinskih 35 milijuna kuna, izgradnja poduzetničke infrastrukture 65 milijuna kuna, izgradnja dogradnja dječjih vrtića koji se trenutno, njih je desetak u Međimurskoj županiji, aktualno što je dio i naše demografske politike, i smatram da su to sve kvalitetni primjeri, a vi ste u ovoj financijskoj perspektivi do sada u okviru EU sredstava ugovorili 145 milijuna eura, dakle preko 1,1 milijardu kuna. To znači da ste uvijek željni dodatne vrijednosti investicijskih napora. Također vidjet ćemo tijekom prve točke dnevnog reda po resorima koliko su pojedina ministarstva u suradnji sa lokalnom razinom već napravila. Za Međimurje i za Čakovec, a ovaj projekt najveći i najvoluminozniji u smislu sredstava, koji je naravno u nadležnosti ministra zaštite okoliša, energetike i Hrvatskih voda, to je poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture, koji je samo primjer onoga što se diljem Hrvatske odvija, što možda, nažalost, u smislu vidljivosti ostaje ispod zemlje, ali u smislu kvalitete života za naše građane daje jednu vrstu plusa kojeg bi inače teško mogli isfinancirati vlastitim sredstvima. U svakom slučaju, ukupan iznos sredstava koji su predviđeni danas bilo po točkama same sjednice vlade, bilo po ugovorima koji će se ili uručivati ili dodjeljivati nakon sjednice, iznosi 3 milijarde i skoro 400 milijuna kuna. Mislim da je to vrlo snažna poruka. A na kraju želio bih spomenuti da će i potpredsjednik vlade, ministar Božinović, posebno izvijestiti o aktivnostima tijela državne uprave koji se odnose na poboljšanje uvjeta života romske nacionalne manjine u Međimurskoj županiji, što je također jedan od bitnih aspekata unapređenja kvalitete života ovdje. Evo.